Na izložbi Ratna zona ovdje u Washingtonu izloženo je 50-ak fotografija iz nedavnih ratova u Europi, na Srednjem istoku, u Africi i Aziji. Autor tih fotografija talijanski je fotoreporter Enrico Danino. Izložba Ratna zona pokazuje ratnu realnost, nasilje, okrutnost, nevolju, a sve kroz objektiv Talijana Enrica Danina. Fotografije svjedoče o ratovima u Bosni, Hrvatskoj, Čečeniji, Kosovu, Afganistanu, Ruandi, Keniji i Somaliji. Danino je bio zatvaran, bio je pretučen, prijetili su mu bezbroj puta dok je snimao. Našli smo ga u Keniji, na putu za Sudan. Kad snimam imam osjećaj da se ne nalazim na licu mjesta, tek kasnije taj osjećaj jača, razvija se unutar mene. Ratne priče su i priče o preživljavanju. Jedan od najokrutnijih sukoba u novijoj povijesti bio je onaj u Čečeniji. Prema neslužbenim podacima tamo je ubijeno oko 300.000 ljudi, a mnogi se vode kao nestali. Fatima Tlisova je bila 7 puta uhićena, čak i trovana, sve zbog svog novinarskog posla. Kada izvješćujete iz rata, posvuda vidite leševe. Zimi vidite ostatke ljudskih tijela koje su napola pojeli psi. Ljeti se osjeti neopisiv smrad koji se uvlači u pluća. Novinari obavljaju svoj posao i zato plaćaju visoku cijenu. Suprug Fatime Tsilove još uvijek je na popisu nestalih. U ratu u Bosni i Hercegovini ubijeno je oko 100.000 ljudi, preko 2 milijuna je raseljeno, a više od milijun bilo je u izbjeglištvu. Za opsade Sarajeva ubijeno je 1600 djece. Mladen Bošnjak sjeća se opkoljenog grada i kotača. Bile su to, da tako kažem, sve moguće vrste točkova, od dječjih kolica, kolica za bebe, od tricikala, od bicikala. Ljudi su pravili, snalazili se kako znaju i umiju da naprave nešto. Enrico Danino kaže da je brutalnost Željka Ražnjatovića, Arkana, zapovjednika srpskih paravojnih postrojbi, bila skoro previše i za njega kao snimatelja. Na početku opsade Sarajeva vidio sam jednog vojnika kako pretrčava preko mosta. To je bio jedini trenutak kad sam se malo plašio, ali snimio sam ga, nakon čega sam bio uhićen. Film mi je bio oduzet, a ja sam bio pretučen. Trebalo je jednostavno rečeno imati dovoljno snage i hrabrosti da izađeš na ulicu i da ne gledaš desno ili lijevo, jer gotovo da nije bilo dana da desno ili lijevo nisam vidio poneko beživotno tijelo. Momin Vahedi je svjedočio i ruskoj i američkoj invaziji na Afganistan. Vidio sam mnogo leševa i mnogo ubijenih životinja. Jednom smo otišli pomoći ljudima ispod ruševina i tada smo otkrili mnogo beživotnih tijela. Bila je to stravična scena. Francuski fotoreporter Jean-Louis Atlan vlasnik je jedne galerije u Washingtonu u kojoj je postavljena izložba Ratna zona. Radio je u Afganistanu, Iranu, Poljskoj, na Srednjem istoku. Takve fotografije ne možete vidjeti u časopisima. Snimiti takvu fotografiju nije lako, zato što u samo jednom snimku morate imati cijelu priču. Fotografije Enrica Danina nameću pitanje kako je moguće da se ljudi mogu tako okrutno ponašati. Ne vjerujem u ljudski rod kao prije. Izložba Ratna zona otvorena je do kraja ove godine.